Mislim da je ključno strateško pitanje hrvatske budućnosti i ključna ugroza hrvatske budućnosti zapravo demografska situacija. Jer jasno je da tamo gdje nema novih ljudi, gdje nema rađanja, jednostavno tamo dugoročno nastupa smrt. Jer ako nemate ljude, jednostavno ne možete kontrolirati prostor. A ono što se događa u posljednjih zapravo 12 godina je da je nama pola milijuna ljudi otišlo iz zemlje, jel, nakon ulaska u Europsku uniju, a neke projekcije govore da će do kraja ovoga desetljeća toliko stranih radnika biti u Hrvatskoj, dakle hrvatski ljudi odlaze, neki drugi dolaze. I mislim da se tu zapravo radi o onome što je francuski književnik René Camus nazvao velika zamjena stanovništva i mislim da upravo na tom demografskom planu se danas vodi ključna bitka ne samo u Hrvatskoj, nego praktički i u cijeloj Europi. Imamo li zapravo u Hrvatskoj stvarnu alternativu koja bi to promijenila u sustavu pravosuđa ili kako već?